Pozdrav, moje ime je David Vujasić, imam 25 godina, dolazim iz Petrinje i ljubitelj sam Rubikove kocaka. Prvak sam također i Hrvatske za Rubikovu kocku, za ovu klasičnu 3x3. Također držim i rekord Hrvatske u njoj koji je 5 sekundi 55 stotinki. Ima i puno rekorda ostalih, tipa ovu kocku sam složio za 0,85 sekundi, ovu klasičnu, odnosno 4x4 kocku za 25 sekundi, što je također rekord Hrvatske, a ima ih puno. Tijekom svojih 8 godina karijere rekord sam rušio čak 103 puta, a u 37 natjecanja sam skupio 195 medalja. Svjetski rekord trenutno za ovu klasičnu 3x3 kocku je 3 sekunde 14 stotinki. Tako da 2 sekunde ispred hrvatskog rekorda kojeg ja držim, no naravno nije nedostižno. Disciplina službenih na službenim natjecanjima Rubikove kocke ima 17. Dakle imamo klasičnu 3x3 kocku, 2x2, 4x4 pa sve do 7x7. No imamo i ove neke neobičnih oblika. Ovo je tu Megaminx, kocka zvane strana, a iz ovih bi kao najtežu kocku koja treba najviše znanja, ovo se zove Square One. To je kocka koja je dosta neintuitivna i kao što vidite mijenja oblik. Znači nije klasična Rubikova kocka na koju smo svi navikli i zbog toga je ljudima čak i najteža. Prvo natjecanje je bilo 2015. u Osijeku, u drugom mjesecu i ništa sam znao što očekivati. Imao sam neke nade da ću biti možda top 5 Hrvatske, no dogodilo se jedna čudna stvar za ovu kocku, ovo se zove Skew. Sam ostvario drugo vrijeme Hrvatske i treće mjesto na natjecanju. Jedan Mađar se bacio između mene i mog prijatelja na drugo mjesto i zapravo je to bilo prvi put u Hrvatskoj da je netko na svom prvom natjecanju osvojio medalju. Tako da to je također dao neke motivacije da napredujem dalje i da zapravo ostane u ovom sportu. Zaljubio sam se na način, zapravo više u taj napredak i što sve ima u svijetu kocaka. Kad pogledate u čemu se sve natječemo, ima svega. U tih 17 disciplina nađe se nešto za svakoga, ali ja sam morao probati svaku baš. I onda taj osjećaj kad obarite rekord Hrvatske je odličan, stvarno. Kad sam krenuo sve to, govorim jedan, drugi, treći, kasnije više nisam ni brojao, sam su se redali. I zapravo, da, to je bio jedan od većih motivatora, no druga stvar su prijatelji koje skupim tijekom natjecanja. Prvo sam kao i većina ljudi krenuo sa ovom klasičnom Rubikovom kockom koji su i poznaju. Kasnije sam krenuo na ovu manju 2x2 kocku koja je malčica lakša, no najviše sam se zadržao na ovoj piramidi ovdje. Tu sam odlučio postići najbolje rekorde do sad za Hrvatsku, što mi je uspjelo. U prosjeku sam imao kocku slago za 3 sekunde, što je dosta brzo. No trenutno malo sam nju ostavio na pauzi i vratio se nazad na ovu klasičnu 3x3 kocku gdje sad ganjam što bolje vrijeme u svijetu. Čisto za svoje osobno zadovoljstvo. Ako krećete u slaganje Rubikove kocke, osobito u speedcubing, znači što brže, ima par savjeta koje vam mogu dati. Prvo je da ste uporni. Znači da slažete svakodnevno po, ja bih rekao, 20 slaganja, da se ubacite u tu metodu koju ste naučili, a metodu naravno možete naučiti preko interneta, najviše na YouTube-u. Sljedeći savjet, ako baš želite slagati za tipa ispod minute ili možda ispod 20 sekundi, je da naučite neke napredne metode. Tipa metoda CFOP se zove, metoda Cross F2L OLL PLL, ako googlate naći ćete sigurno, koja jako puno snižava broj potrebnih poteza da bi se kocka složila, a time onda i vaše vrijeme rješavanja. Također je važno brzo okretati kocku, a to možete postići tako da naučite kako brzo okretati kocku, kako da postavite svoje prste, vidite kako ja držim tipa tako negdje iza i moji prstići se pomiču minimalno, ali brzo.
I kao što sam već ponovio, vježba je ključ. Kad se ubrzate, onda vaše vrijeme slaganja ide tipa za 20 sekundi, onda već polagano možete slagati po 50 puta na dan i to vam osigurava sigurno neki napredak. Nevažno imate li 10 godina, 5, 20 ili 60. Svi su dobrodošli u ovaj sport, svi mogu slagati dosta brzo, naravno neki malo sporije od drugih, ali zapravo upornost je najveći ključ. Talent ima neku ulogu, ali ja do ovdje nisam došao bez velikog rada i truda i naravno treba vremena. Kroz 10 godina se može postići puno, ja sam možda neki primjer, ali ima i drugih koji su postigli i u kraće vrijeme i siguran sam da i vi to možete onda postići.